Pozdrav svima. Evo jedno kratko energetsko izvješće. Dakle, sutra je pun mjesec, ali nije samo pun mjesec, nego je i djelomično pomrčina mjeseca. A dakle, svi znamo da mjesec simbolizira naše emocije i mjesec je element vode. Dakle, to ste sigurno primijetili za vrijeme svakog punog mjeseca. Nekako smo pojačano emotivni, pojačano su emocije tu prisutne, kao da smo u vrtlogu emocija, neko kao da ne može izaći na kraj sa svim tim što se događa, što osjeća, što doživljava, što se pojavljuje, a ovog puta je to još intenzivnije jer je i pomrčina mjeseca uz to što je pun mjesec. Ne zaboravite, nalazimo se u onom razdoblju između dvije pomrčine, o čemu sam već govorila u jednom prethodnom videu energetskom izvješću za ovo vrijeme. Dakle, jako, jako intenzivno vrijeme, vrijeme kad je moguće da i dolaze stare stvari i ljudi i nešto što smo mislili da smo riješili i moguće da nas nešto preplavi, emocije, napadaj ili tuge ili tjeskobe ili bijesa ili ono nešto da ne možemo sebi pomoći. Jednostavno možemo biti preplavljeni emocijama i onim što se dešava. I zato je moj savjet svima vama, naravno kao i uvijek, da ostanemo u miru, u svom centru, da radimo opuštajuće stvari, tehnike, ono što nas vraća u naš mir, u naš centar, dakle meditacija, šetnja lagana, svjesna, dakle svjesno hodanje kroz prirodu idealno, svjesno duboko disanje, svjesno promatrat svoje emocije kao promatrač. Pa da, upravo sam jutros održala besplatni webinar, baš zbog ovog perioda u kojem se nalazimo, i pitala sam se kako mogu bolje podržati vas u ovom periodu i podijelila sam mnogo čarobnih alata, tehnika baš na tu temu kako možete kad ste u stresu, kad ste preplavljeni emocijama, kad ste u strahu, brizi, zabrinutosti, što god, kako se možete vratiti u svoj centar, kako možete sebi pomoći. To se sve nalazi na tom besplatnom webinaru, sada postoji snimka i svi to možete dobiti. Naravno, čim se preplatite na moj newsletter, automatski dobivate ovu snimku kao prvi poklon. I to je nešto novo što sam pokrenila. Dakle, svi znate da sam aktivna ovdje putem YouTube kanala, uvijek vam pomažem, govorim o energijama i kako možete sebi pomoći, dijelim s vama neke uvide, spoznaje, mudrosti, što god. Isto tako u svojoj grupi Čarovno putovanje duše skoro svakodnevno dijelim neke objave, to vam pomaže, motivira vas, uzdiže, ohrabruje, ali nekako sam osjetila da i to malo, i kad sam se pitala kako vas još mogu podržati, došlo mi je putem newslettera. Dakle, eto, za one od vas koji to birate, koji to želite, pretplatite se na moj newsletter, dobit ćete ovu snimku ovog webinara koji je jutros održan, webinara kako možete sebe dovesti, odnosno vratiti sebi unutarnji mir i ravnotežu. Ali isto tako, bit će jednom tjedno, bit će obilje bogatog i korisnog sadržaja, ali obećavam, neću vas previše zatrpavati, samo jednom tjedno ćete dobivati uz svoj sandučić moje čarobno pisance ili čarobni poklončić u vidu novog newslettera. Sa ohrabrenjem, motivacijom, uvidima, što god budem inspirirana tada u tom trenutku. I to je što se toga tiče. A što se tiče ovoga kako možete sebi pomoći, evo sad, ove dane, uoči i za vrijeme punog mjeseca. Dakle, dobro je napraviti detoks. Detoks, naravno, od teške hrane, idealno bi bilo laganija hrana, juhice, voće, povrće, kašice, dakle laganija hrana, mnogo više vode, odnosno tekućine da ispere toksine, ne jest na večer poslije 7, to je što se tiče hrane, ali detoks nije samo detoks od hrane, trebalo bi detoks napraviti i od misli,
suvišnih misli koje nam više ne trebaju, ljudi koji nam više ne trebaju, stvari. Znači, bilo bi idealno malo i stan, kuću očistiti, pročistiti, možda očistiti sa mirisnim štapićima ili tamjanom ili kaduljom ili ovim santom palom štapićima. Palo sand, oprostite. Dakle, dobro je pročisti svoje tijelo iznutra, izvanka, dakle i fizički, hrana, voda, što više vode, na taj način se detoksicirati, ali je dobro i očistiti um od misli, od svega onog suvišnog, dakle dobro je meditirati, a dobro isto tako i očistiti svoj prostor u kojem živimo i pročistiti ga energetski. Eto, to vam je moj savjet za ove dane. Isto tako je dobro, ako imate kadu, napraviti kupku od soli, himalajske soli, možda nekih eteričnih ulja. Ako nemate kadicu, možete se natrljati sa soli i istuširati. Ili samo napraviti kupku za noge, stopala, do koljena ili ne znam šta imate. Dakle, dobro je, budući da je ovo, kako sam rekla, pun mjesec, simbolizira emocije i znači emocije naše mogu biti preplavljene. Dobro je napraviti sve što može ili očistiti ili umiriti naše emocije. A to je detoks, unutarnji i vanjski, fizički, psihički, emocionalni. Isto tako znači i raditi nešto, neke aktivnosti koje umiruju naš um. Dakle, lagana šetnja ili lagano trčanje, boravak u prirodi, meditacije, slušanje lagane glazbe. I u stvari, ovo je idealno vrijeme da se posvetite sami sebi, da date sebi svu nježnost, pažnju, ljubav, razumijevanje, strpljenje i brigu, čak i fizičku na ovaj način brigu, posvetite se malo svom tijelu i sebi i vaše tijelo i vaš um će vam biti zahvalan i s lakoćom ćete proći ovaj period. Eto, želim vam svako dobro i još jednom pozivam da se pretplatite na moj newsletter, dobivate snimku ovog besplatnog webinara na poklon, a link za prijavu na newsletter je u opisu ovog videa. A mi se vidimo neki drugi put s nekom drugom temom, pišite mi šta vas zanima, pitajte neka pitanja, vrlo rado ću odgovoriti, tu sam za vas, vaša podrška na ovom putu osobnog rasta i razvoja. Bog, svako dobro želim, Bog.